Svečano je bilo ove nedjelje u Slavonsko-brodskoj župi Svetoga Josipa Radnik. Pred brojnim je okupljenim vjernicima iz cijeloga grada svoju mladu misu proslavio novozaređeni svećenik, brođanin, velečasni Luka Ćosić. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo, koje će se za vas predati. Mladomisničko slavlje uz geslo prepusti gospodinu putove svoje, u njega se uzda i on će se voditi, počelo je očevim blagoslovom na pragu Lukine obiteljske kuće, a potom nastavljeno svečanom procesijom sve do župne crkve, u čijemu je dvorištu velečasni Luka predvodio svoju prvu euharistiju uz koncelebraciju 15 svećenika. Sve nazočne najprije pozdravio domaći župnik, podsjetivši da je u dvije susjedne župe Josipa Radnika i Nikole Tavelića, kojima on upravlja, u posljednjih 6 godina bilo 4 duhovna zvanja. I evo, kroz ovih 6 godina, ove župe su našem narodu i crkvi podarile četvoricu mladomisnika. Iz župe Svetoga Josipa Radnika su pater Marijan, pater Matija i današnji mladomisnik velečasni Luka. Pozvao je potom velečasnoga Luku neka priđe oltaru i svim okupljenima donese Krista živo prisutnog u otajstvu najuzvišenijeg sakramenta Svete Euharistije. Dragi Luka, ovaj dan neka ti bude slika naše prave vrijednosti. Vjernici su s tebe, pratit će te svojim molitvama, ali očekivati od tebe snagu Božje ljubavi. Prigodno je homiliju uputio velečasni Kristijan Tušek, župni vikar u Samoboru, Lukin prijatelj, potaknuvši mladomisnika na postojanost u širanju radosne vijesti, Božje ljubavi i mira svim ljudima. Budi slobodan od navezanosti na ovo zemaljsko i budi s ljudima i među njima. I vjeruj mi, nikada neće nedostajati ničega, već ono što imaju od svojega tebi će dati. A ti svoje kese, svoga topla srca kakvo i jest, i svoje neposrednosti i iskrenosti, nikada nemoj prestati davati ljudima sebe, toplinu, pa na koncu ljudskost. Mladomisnik Luka je potom, obraćajući se vjernicima, istaknuo: da sam duboko uvjeren kako Bog na tako čudesan način vodi svačiji život. Otkrivanje znakova njegove prisutnosti mogao bi se nazvati zapravo kršćanskim životom, jer vjernički život je upravo to, traženje, otkrivanje, računanje s Bogom koji nam dolazi u susret. A u zahvalnome govoru na kraju zahvalio svima koji su na bilo koji način doprinijeli slavlju njegove mlade mise. Toliko je truda u ovo mladomisničko slavlje uloženo da bi se u nedogled moglo nabrajati. Hvala svakome na najmanjoj sitnici koju je ovdje darovao, kako bi ovo slavlje bilo uistinu pravo župno slavlje. A koje je pjesmom animirao mješoviti zbor dviju župa, Svetoga Nikole Tavelića i Svetoga Josipa Radnika pod ravnanjem sestre Ivanke Darojković. Slavlje je završilo mladomisničkim blagoslovom, zajedničkim i pojedinačnim svim okupljenim vjernicima.